Ivica Kirin, zvani Kiro, rođen 14.6.1970. godine ovdje u Virovitici. Pohađao sam ovdje i osnovnu i srednju školu elektrotehničku, završio geotehnički fakultet, oženjen, otac dvoje djece, žena Sanja, sinovi Domagoj i Antonio. Šta drugo da kažem od sebe, Virovitičan od glave do pet. Zato što jesam gradonačelnik, pa smatram da neko mora završiti ovaj posao koji smo započeli, ali kandidirao sam se iz jednog razloga da pomognem gradu na način da riješimo ove probleme koje nije niko imao snage, ne desetljećima, nego stoljećima rješavati. Pa o konkurenciji sve najbolje, ali mislim da je dosta vrijeme da ljudi procjenjuju ljude, odnosno i ljude koji će ih voditi u sljedećem razdoblju prema ostalima. A o meni, o mojim projektima i o mojom gradskom timu znaju sve. Pa ne mogu govoriti o porazu, uglavnom za mene sve uspjeh. I jedan glas jednog građanina za mene uspjeh, jer barem je netko prepoznao moj rad. Pa ja ću biti vrlo kratak i jasan, ja sam sve svoje projekte, ovaj barem dio što smo sad započeli, stavili u knjižnicu Ja volim svoj grad 5, gdje se vidi to koji su kapitalni projekti na kojima radimo, kapitalni projekti u nastajanju i gdje smo stavili četvrtogodišnji plan za mjesne odbore, ali ono što je najvažnija stvar, planiram ostvariti sve ono što imaju i drugi srednjoeuropski gradovi. Ja sam prošao pola Europe, pola svijeta i u svom ministarskom mandatu i prije i želim ono najbolje iz drugih zapadnoeuropskih gradova prenijeti u Viroviticu. Jer smatram da je došlo vrijeme da Virovitica bude jedan od prvih gradova u Hrvatskoj koji će se pripremiti za ulazak u Europsku uniju i da postanemo srednjoeuropski gradić sa svim onim kvalitetima i standardom građana koji to naši građani zaslužuju. Mi ćemo vezano uz, ne bi čak i razgovarao o odlagalištu otpada, nego u Centru za gospodarenje otpadom razgovarati i putem referenduma gdje ćemo dati pravo građanima da odluče, to mogu ovdje reći, a stručnjaci ne kažu koja je najbolja lokacija, ali jedno znam sigurno, Virovitica neće biti talac drugih gradova i općina, Virovitica će samo rješavati svoje probleme, pa tako i odlaganje otpada. A ja mogu reći samo jedno, mogu reći za ovog našeg mladog župana Tomislava Tolušića koji je bio djelatnik gradske uprave, da se ipak vidi ono što mi govorimo, mladi su ti koji moraju preuzeti najodgovornije funkcije, jer njega krasi to što ima snagu i energiju, mladi ima 30 godina i evo ovih godinu dana skoro je otvorio i završetak na otvorio, znači početak radova i završiti, imali smo i zatvaranje radova na skoro na 15 škola, što govori samo o snazi mladog čovjeka koji je školovan, a ima i punu potporu i mene kao gradonačelnika i saborskog zastupnika i cijele Vlade Republike Hrvatske. Mislim da je vrijeme da mladi neke stvari sami preokrenu, ne pričajući, ne putem Facebooka, nego sami da uhvate stvar u svoje ruke, da se na izborima kandidiraju, da uđu u političke stranke i na taj način preuzmu odgovornost za ovo društvo. Pa ja, o ljudima mi je vrlo teško govoriti, svi smo mi ljudi bez mana, ja kažem i ja osobno za sebe, za svoje suradnike mogu reći da nismo idealni, ali boljih od nas nema, a o njima želim sve najbolje povodom izbora i neka realiziraju svoje projekte na dobrobit svih nas, ako mogu, ako ne, realizirat ćemo ih mi, ali ne znači da kampanja mora biti prljava, bez obzira što su neki malo ovako krenuli, ja samo mogu reći da kao čovjek cijenim sve ljude i njihove nastojanje da promijene nešto bolje na bolje vrijednosti. Na mjestu župana želim vidjeti Tomislava Tolušića, prvo zato što mi je on suradnik koji je radio sa mnom u gradskoj upravi, dobro poznaje problematiku lokalne samouprave, dugo radio sa mnom na svim programima, ne samo sa mnom nego sa gospodinom Đakićem kao saborskim zastupnikom, gdje smo osmislili u početku skoro za županiju 150 projekata, danas je samo grad Virovitica narastao na skoro 221 projekt, gdje jedan dio potpisa toga ima i Tomislav Tolušić. Zato svima onima koji nas danas gledaju ovdje slušaju, preporučam samo jednom. Kiro i Tomo, to su dobitna kombinacija. Pa vidjet ću, ne znam ni sam, tek smo sad počeli, danas sam rekao u razgovoru da puno tih obrtnika sami uzimaju naše plakate, tako da nam malo olakšavaju situaciju, jer vezan sam dosta za puno ljudi ovdje, ali ja mislim da više od grad Virovitica i ja osobno skupa s njima sa gradskim odborom HDZ-a negdje oko 80.000 kuna, da ćemo potrošiti tako možda i nešto više, ali kažem, to ćemo vidjeti kad završi kampanja i da budemo podvukli crtu, da vidimo koliko će zapravo kampanja koštati. Ne mogu sad unaprijed govoriti da svakodnevno štampamo i majice i plakati tije koji uvijek svane negdje, pa kažem, podvučemo, ali neće biti to skupa kampanja. Pa
evo svim vašim slušateljima i gledateljima mogu samo poručiti jedno. I mladima i starima, a pogotovo onima koji se koriste internetom, glasajte ipak za one koji rade, a ne koji pričaju, jer malo je vremena, a posla je puno. Virovitica zajedno sa Hrvatskom ulazi u Europsku uniju, a mi u Europsku uniju želimo ući kao partner, a ne kao grad slučaj. Stoga glasajte za provjerene ljude, glasajte za one koji znaju, a mislim da ekipa u gradu Virovitice na čelu sa mnom je pokazala dovoljno i pokazat će tek u sljedećih nekoliko godina što znači kada grad Virovitica iz jednog ružnog pačeta postane prekrasan labud.